Više puta su i nas i predstavnike gradske uprave odavde iz Saveta mjesne zajednice Prijećani nekako upozoravali na problem koji se sada pojavio u tom nekakvom vidnijem obimu. Problem pukotina na klizištu koje je bilo sanirano prošle godine na projektu koji je bio vrijedan čak nekih 1.200.000 konvertilnih maraka. Sa nama je predsjednik Saveta mjesne zajednice Darko Škobić. Darko, čini se da je problem baš eskalirao. Pa, čini se da je tako. Mi smo upozoravali, znači, od prve manje pukotine nadležne u gradskoj upravi, oni su reagovali na način da su ovdje doveli da se uvjere i da vide u čemu je problem i projektanta i izvođača radova. Znači, međutim, evo, vrijeme prolazi, oni su to nešto kao zalijevali katranom da voda ne prodire sa površine dole, ali ništa urađeno nije. Saobraćajnica je već sada u takvom stanju da smatramo da su svi koji putuju ovim putem do škole, posla, bilo gdje ugroženi. Darko, da pojasnimo. Znači, riječ je o klizištu koje je sanirano prošle godine, o zaista jednom velikom, skupom, jakom, bitnom projektu kojeg su zajednički realizovali Vode Srpske i grad Banja Luka, koji je evo sada završio na ovakav način. Znači, jedan dio ovog puta je se potpuno slegao. Tako je, znači ovo je novi dio saobraćajnice koji je u ljeto 2020. završen. Tada je se činilo da je sve odrađeno kako treba, bar je tako izgledalo onako na prvu. Međutim, poslije izvjesnog vremena, evo šta je se pojavilo. Ja ovim putem želim da apelujem na nadležne u gradskoj upravi da izvrše pritisak na izvođača, na projektanta koji je već odgovoran za ovo, da se ovo što prije riješi. Jer vidite sad, apsurdno je da mi sada pričamo o sanaciji, rekonstrukciji nekih 20-30 metara ove saobraćajnice umjesto da pričamo o nastavku puta kroz Prijećane, što je za nas vrlo bitna tema i tema broj 1, znači za dalji razvoj našeg naselja. Kako komentarišete to? Evo, na sajtu grada je izašlo i saopštenje u kojem se piše, da, odnosno u kojem se kaže da je gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković naložio nadležnim službama iz odjeljenja saobraćaja i puteve da urade sistemsku analizu ovog ovdje dijela. Nekoliko teorija postoji, naime, da je jedna od njih je da je za sve kriva vodovodna cijev koja je možda pukla ispod same ceste, a druga koju vi kao mještani nekako čini se više gurate u ovoj cijeloj priči, jeste da je za sve kriv izvor koji se nalazi nekih 5-6 metara od autobuskog stajališta. Pa po meni je to izvjesnija varijanta. Znači, ne vjerujem, iz vodovoda su dolazili vjerovatno sa tom svojom aparaturom, slušali, gledali, znači vjerovatno ne čuje se ništa. Po meni je izvjesnija varijanta da je to neka podzemna voda koja je možda sad u ovo vrijeme topljenja snijega i sve, sad bi možda trebalo to da se vidi i da se pokaže. Kada je suvo, kada nema vode, onda možete gledati šta hoćete. Ona je sad, znači, će pokazati ko je u principu u pravu. Ne vjerujem da je to do vodovodne cijevi, mada još jedno slijeganje vjerovatno će doći do pucanja vodovodne crijevi, jer ovom glavnom saobraćajnicom ide i glavna vodovodna cijev. A onda će Prijećani ostati bez vode? Pa mi smo i ovako, znači, vrlo loša je, znači, i saobraćajnica dalje. Vodovodne cijevi, znači ovaj glavni vod je također u lošem stanju. Mi smo svejedno bar po 2-3 dana mjesečno bez vode jer nastaju veliki kvarovi na pucanju vodovodnih cijevi. Na kraju, Darko, ko je po vama ovdje zakazao, projektant ili izvođač radova? Pa to je sad teško reći. To bi neka struka trebala da procijeni. Mi ovako laici smo što se tiče toga. Mi znamo teren, šta se dešava, ko je kriv. Na kraju, kogod da je kriv, ispaštaju mještani Prijećana. Hvala puno, gospodine Škobić. Evo, vidjeli ste sami, kogod da je kriv, ispaštaju mještani Prijećana. Mi se nadamo da će nadležni odjeljenje za saobraćaj i puteve i u gradskoj upravi pronaći rješenje za ovu saobraćajnicu, odnosno za sanaciju klizišta u naselju Prijećani. Iz Prijećana za Elta televiziju, Ljubinko Spasojević i Miloš Dragičević.